večeras predstavljamo 160 radova sa umjetnicima od 17. stoljeća pa sve do danas. Istaknuti ću samo suvremene umjetnike poput Mirjane Vodopije, Lovre Artukovića, Toše Dapca, zatim Sandre Vitaljić, španjolskog umjetnika Carlosa Irkalbe, Hansa Kupelvizera, sve do danas, dakle, pratili smo tu temu šume inspirirani Ivšićevim stvaralaštvom. Vidjeli smo da se otvara cijeli niz tema, ne samo njegove suradnje sa suvremenim umjetnicima kao što su Matijas Korijeni, Ivan Picek ili francuska umjetnica češkog porijekla Toyen, već da i u njegovom samom stvaralaštvu, pjesničkom stvaralaštvu, ima jako puno elemenata i jako puno poticaja za jednu veliku izložbu koja bi na jedan multidisciplinaran način pokazala što nama znači pjesništvo i koliko nam je važan Radovan Ivšić. No, u tom cijelom Ivšićevom opusu, a pogotovo u onom dijelu koji Zvonimir Mrkonjić tako lijepo naziva Ivšićevskom prirodom, šuma je jedan poseban topos i jedno posebno mjesto u kojem se ogleda cijeli niz društvenih, umjetničkih, političkih, pa čak i ekoloških tema. I stoga smo odlučili spojiti pjesništvo Radovana Ivšića i spojiti umjetnike koji se bave temom šume. Na kraju svog života Radovan Ivšić je propitivao nevjerovatni mir slučajnosti koja je 1954 dovio sa sjemena u atelier André Breton u Parizu. Zato sam bila oduševnja kad mi je Snježana Pintarić predložila da polaži se za evociranje njegov svijeta bude šuma. Ipak nisam znala koliko je šuma za njega bila mjesto i tvarno i imaginarno koje povezuje drevno i moderno. Ali bilo bi nemoguće to pokazati bez predanog rada Snježane Pintarić, jer je dala sve od sebe kako bi se ostvario ovaj projekt. Pritom je bilo nezamjetljivo pažljivo prijateljstvo Seata Tehničić koja je dugo želila ovu izložbu. I kako ne zahvaliti Darija Marjanović, čije su prevodi pomoglo graditi most riječi koji oskoro povezuje Zagreb i Pariz. Još hoću reći kako mi je bila prava radost raditi sa svima ekipama MSU. I uz to dogodio se i ovaj rendezvous između Francuske i Hrvatske, gdje smo našli najdragocijenu pozorsku Alemka Lisenski koja je kreirala ova festival. Jako mi je dirnuo osobni angažman veleposlaniče Francuske u Hrvatsku Michel Bocuse kao i ministra kulture Republike Hrvatske Berislava Šipuša. Dugujemo mnogo i njegovim bliske suradnicima Anne-Sophie Brod i Neveni Tudor. Napokon, zahvala pripadaju prijateljima, posebno onima koji su došli iz inozemstva, Pariz, New York, Bilbao, Chicago, Nikozija, Madrid, Prag.
U ime ministra kulture, gospodina Berislava Šipuša, koji je, nažalost, spriječen biti večeras ovdje s nama, iznimno mi je zadovoljstvo pozdraviti vas na otvorenju izložbe posvećenoj Radovanu Ivšiću, velikom književniku, pjesniku, humanistu, umjetniku kojeg s pravom smatramo najdosljednijim hrvatskim nadrealistom. Izložbu otvaramo gotovo na samom kraju festivala Randevu, kojim smo tijekom gotovo 6 mjeseci u živi dijalog stavili francusku i hrvatsku kulturu i ona kao da sažima vrijednost čitavog festivala, ovogodišnjeg kao i onog koji je u Francuskoj održan u jesen 2012. Najsrdačnije čestitam, a potom i zahvaljujem svima koji su u projekt ugradili svoje profesionalna znanja, iskustva i emocije te omogućili ovu jedinstvenu izložbu. Hvala još jednom na Nevrhan, Snježana Pintarić, autoricama izložbe, autorice likovnog postava Dalinka Rom, sponzorima koji su prepoznali značaj ove izložbe, te svima onima koji su doprinijeli njene realizacije. Hvala vam lijepo. Pokretna je čast i zadovoljstvo što večeras mogu ovdje biti s vama i na otvorenju ove izložbe i pozdraviti vas u ime grada Zagreba, zagrebačkog gradonačelnika gospodina Milana Bandića i svoje osobno. Čestitajući odmah na početku autoricima izložbe gospođama Nik Lebrun i Snježani Pintarić na iznimno kreativnoj interpretaciji teme koju sažima naziv izložbe Nepokorena šuma i Radovan Ivšić, moram istaknuti da zasigurno nije bilo lako vizualno interpretirati zapravo stanje duha hrvatsko-francuskog pjesničkog i nadrealističkog barda Radovana Ivšića. Nepokorena šuma, višestruko je simboličan naziv izložbe. On govori doduše o Ivšićevu odnosu prema šumi i prirodi, u kojoj je našao sigurno utočište svoje slobode i koja ga izvela na sudbinski životni put. Ali nepokorena šuma označava i Ivšićev nepokoreni duh koji nije priznavao nikakva ograničenja, pa ni onih stilskih koji su pojmom nadrealizma mogli odrediti gabarite njegova pjesničkog izraza. On jest bio dosljedan nadrealist u duhovnom smislu, ali nije priznavao stilska ograničenja koja bi mogla na bilo koji način osvijetiti njegovu maštu, odnosno stvaralačku, a time i životnu slobodu. Prema pokušajima sputavanja te beskonačnosti i slobode, Ivšić je vrlo kritičan i radikalan, pogotovo u ljudskim, beskrupuloznim uništavanjima šuma koje daju stabilnost ovom našem planetu. Kad govori o šumi, Ivšić zapravo simbolički govori o kozmosu i ovom našem vrlom svijetu. Još jednom htjela bih čestitati i zahvaliti svima koji su uz autorice izložbe sudjelovali u ostvarivanju ovog zahtjevnog izložbenog projekta, ali isto tako izraziti zadovoljstvo što upravo ovom izložbom francuski festival Randevu označava svoj veliki finiš, kao što je njegov početak obilježila izložba Gustava Rodena u umjetničkom paviljonu, dakle u gradskim muzejima koji su s pripremama obje izložbe uz veliku podršku grada Zagreba krenuli i znatno prije definiranja festivala Randevu. U tom smislu posebno zahvaljujem veleposlanici Francuske Republike, drago je već našoj prijateljici gospođi Michelle Bocuse, što je svesrdno podržalo uključivanje ovih izložbi u taj značajan francuski projekt u Hrvatskoj, te tako omogućila pravi Randevu Zagreba i Pariza, metropola koje kulturom uspostavljaju sve čvršće prijateljske spoje. I sada, otvarajući izložbu, pozivam vas da krenemo zajedno u tu nepokorenu šumu putevima duha Radovana Ivšića. Thank you.
sad veliki simbolizam. A nije možda se vraći. Opet. Vesna, da li ti poznaš? Ja ga dobiliš, ja ću biti bakla. Thank you.